Dragi gledatelji, dobar vam dan. Gledate još jedno izdanje emisije Izlet Express, emisije u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovoga tjedna za vas smo pripremili mnoštvo zanimljivih priča, kao i najava za brojne manifestacije koje možete posjetiti. Donosimo vam veselu atmosferu u ovo hladno poslijepodne, stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. U ovotjednom Izlet Expressu vodimo vas u 1573. godinu na veliku seljačku bunu. Donosimo priču o svestranom slikaru i glazbeniku, a najavljujemo vam i bogati samoborski fašnik. Od posljednjeg izdanja Izlet Expressa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje i posjetili, ako niste, razloga za brigu nema. Kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. U Stubičkim Toplicama su podijeljene nagrade najboljim sudionicima literarno-likovnog natječaja Cvijet u cvijeću. Ovaj natječaj je raspisan s ciljem očuvanja biološke raznolikosti našega kraja, odnosno djecu podučiti kako će se likovno, odnosno literarno izraziti i sva svoja znanja o tradicijskom cvijeću prenijeti na papir. Ove godine na naš natječaj pristigla su 294 likovna rada i 72 literarna rada i svake kategorije smo nagrađivali po 5 radova. Za odabir najboljih radova bila su oformljena stručna povjerenstva. U odabiru za literarne radove u stručnom povjerenstvu bio je naš književnik i sumještanin gospodin Hrvoje Kovačević. Zatim je bila profesorica, savjetnica gospođa Ines Krušelj-Vidas i glumica Marija Borić. A u odabiru likovnih radova u povjerenstvu su bile gospođa Dijana Hršak, ravnateljica javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Krapinsko-zagorske županije. Bila je ravnateljica dječjeg vrtića Zvire gospođa Kristina Ljubić, učiteljica Monika Barić i moja malenkost. Općina Stubičke Toplice prati ovakve aktivnosti na svojem području. Čuje svesrdno ih podupire. Općina se u sve ovakve natječaje, pogotovo u ovaj izravno uključuje i sa znači, logističkom podrškom, dakle i naši zaposlenici, djelatnici jedinstvenog upravnog odjela, turistička zajednica i naravno sa financijskom pomoću ovoga, jer smatram da ovakvi natječaji su vrlo, vrlo korisni. Evo vidimo koliki je broj nagrađene djece, koliki broj ljudi dolazi i sve to skupa i promičemo, ajmo reći, tradicijsku kulturu i literarnu i likovnu. Svaki nagrađeni učenik iz kategorije literarnih radova je svoj rad pročitao prije uručenja nagrade, dok su likovni radovi bili postavljeni na prigodnoj izložbi. Za ugodnu atmosferu pobrinula su se djeca koja su recitirala razne pjesmice o cvijeću. U svakom cvjetiću ima mnogo želja. Nabrali smo kiticu najljepšega cvijeća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. U obilježavanje svjetskog dana močvarnih staništa uključila se i popularna obiteljska zagrebačka destinacija Zološki vrt. Tijekom vikenda svi posjetitelji mogli su uživati u bogatom, originalnom i maštovitom programu. Ono što će posjetitelji moći prije svega vidjeti i saznati koja je važnost močvarnih staništa za čovjeka, za sam planet i na koji način, a to je posebna tema ove godine, na koji način one ublažavaju posljedice prirodnih katastrofa koje su uzrokovane klimatskim promjenama. Tu ćemo imati različite demonstracije, ne želimo otkriti previše, ali na primjer moći će se otkriti na jedan zanimljiv način koliko močvara može tijekom poplava upiti vode, potom koliko šume i močvare upijaju i apsorbiraju ugljika iz atmosfere i skladište taj ugljik. Dakle, to su pluća. Koje je važnije, šume ili močvare?
to će otkriti posjetitelji upravo na našoj radionici. Najmlađim posjetiteljima posebno zanimljiva bila je radionica na kojoj su mogli izraditi dom za ptice. Imamo ponovo radionicu izrade hranilice za ptice. To radimo, to nam je praksa da cijelu zimu svakog vikenda organiziramo, upravo zato što je interes ljudi jako velik i upravo su sada onakvi dani kada pticama treba pomoći i tu će naši posjetitelji moći naučiti kako od jednih običnih uporabnih predmeta ili nekakve ambalaže koje želimo reciklirati, kako možemo izraditi jednostavne hranilice i pomoći u hladnim danima pernatim stanovnicima koji su također i vrlo važni stanovnici močvarnih staništa. Evo ga, zaokružili smo tu jednu priču. Sva događanja odvijala su se u tropskoj kući. Posjetitelji zoološkog vrta mogli su uživati u fotografijama tamošnjih životinja te doznati kako se prilagođavaju niskim temperaturama, snijegu i ledu. Kutak će biti interaktivan. Dakle, imat ćemo i izložene činjenice koje naši posjetitelji mogu sami pročitati, tako da ne moraju se angažirati ukoliko ne žele, ali tamo će se i nalaziti i edukatori koji će imati posebne predmete za demonstraciju i eksperimente, upravo ono što sam najavio. Dakle, posjetitelji će morati sami otkriti neke činjenice o močvarama, tako da to bude zanimljivije i naš odjel edukacije se u Zoološkom vrtu uvijek trudi to prikazati na jedan zabavan, ali poučan način. Posebno zanimljiva priča bila je ona o parku prirode Lonjsko polje, poplavnim površinama kraj Save, bogatima je rijetkim, biljnim i životinjskim vrstama. Velika seljačka buna koja je izbila u Hrvatskom Zagorju 1573. godine, događaj koji je duboko usječen u sjećanje zagorskog puka. Sa željom da se taj događaj ne zaboravi, Družba vitezova Zlatnog Aleža te udruga Tahijevi puškari iz Donje Stubice prije 9 godina pokrenuli su scenski prikaz tih slavnih događanja koji se proteže na dva vikenda. Na puntanju kmetova, odnosno početku pobune, bio je naš Nenad Kralj. U Gornjoj Stubici je počelo tradicionalno obilježavanje seljačke bune okupljanjem seljaka kod Kupčeve hiže u selu Hižakovec. Da bi buna mogla biti uspješna, potrebno je kovačko majstorstvo. Kmeti su bili ljudi od zemlje i oranja i kopanja, ali kad se bunu spremali iti dići, onda su bili kovači, tu teri su odigrali ključnu ulogu, teri su prekovali pluge, srpe, kose i napravili oružje za kmetsku vojsku, s teren su dalje išli u osvajanje plemičkih gradova i tam se naoružavali zarobljenim oružjem od plemičke vojske. Oto se kreće, znači kordus kmetskog ruka, sječko koplje i maži ponji. Također je trebalo i naoštriti kose i ostalo oružje. Zavrni ga tam. Još. Nakon okupljenja kod Gupčeve hiže seljaci su se uputili do Gupčeve lipe koja je jedini živi svjedok tih vremena i tu je zapravo počela pobuna. Danas smo tu, prije ove lipe, za koju se bi sudil reći da je jedan putnik čez vrijeme, pa taki živi svjedok jednom teškom, trdom, tmurnom vremenu. Ote svim da čujete i da sami povedate kakve nam je se to strahote naš milostivi gospodar napravil v ova teška vremena. A ja ne govorim same svoje ime. Nek u ime ovih seljaka oko mene, tak? Tak je! Mislim da je došlo vrijeme da je tomu dosta. Tak je! Mi više nemamo kaj zgubiti. Sve kaj smo imeli smo zgubili. Sve su nam zeli, sve su sebe zeli. Ove podižavanje treba dojeti kraju. Tak je! Sve one, da iz nas tvorce delaju. Da li su nam sve imeli.
Turčine. Sve ene za koga muma život ostavili. Turčinu pod sablju ili ovom lopovem plemenitašem, pogotovo kad je ove tahi noše sad, on je skroz napravil da mi više ne vreme baviti niči. Tak je! Krv u žilama bio je znak nakon kojeg više nije bilo povratka. Seljačka vojska je krenula na plemičke dvorce diljem sjeverozapadne Hrvatske i Slovenije, a završna bitka odigrala se na Stubičkom polju gdje su seljaci bili ravnopravni sve dok plemičkoj vojsci nije stigla pomoć te je ugušila pobunu. Scenski prikaz završne bitke počinje sutra u Donjoj Stubici cjelodnevnim događanjima, a za posjetitelje iz Zagreba osiguran vlak i dodatne ZET-ove linije do Donje Stubice. Slikar krajolika ponajprije njegovih sela nedaleko od Siska, ali i Kupe, te razigranih konja na nedalekom Modranskom polju, akademski slikar Ivan Mareković otkriva javnosti još jednu svoju umjetničku ljubav, glazbu. Priču donosi Gordana Medur. Zvuci koji u srce diraju potvrđuju kako je odluka da javnosti ovaj poznati slikar
predstavi još jednu svoju strast, više nego ispravna. U tijeku priprema kako bi svjetlo dana ugledao nosač zvuka s jazz romansama, umjetnika je u njegovom ateljeu u Serema posjetio i sisačko-moslavački župan. Iako su slike ono po čemu je poznat i priznat u hrvatskim likovnim krugovima, oduvijek sam se bavio glazbom, kaže vrsni hrvatski pejzažist, akademski slikar Ivan Mareković. Radi se onako polako, ništa ne pretjerano što se tiče tog proširenog bavljenja nečim, to je znači bavljenje glazbom. Ja sam se u biti uvijek bavio glazbom, sad evo, napravili smo jedan projekt, pa evo, htio bih ga predstaviti. Samo to je, inače, evo slike vidite, radi se. Samo sad otkad su nam loša vremena, slike se ne prodaju, sad još više radimo. CD kojeg planira objaviti nastao je još prije nekoliko godina. A koliko ga je glazba okupirala, svjedoči i glazbeni studio uređen u slikarskom ateljeu. 2009. sam ja sa pokojnim našim gitaristom Jimmyem, to mu je umjetničko ime, inače Mario Vukušić, mi smo snimili 11 pjesama, on je napravio aranžmane, snimio gitaru, ja sam otpjevao to, prateći glas smo naknadno snimili, to je otpjevala opet na pjevačica Daniela Pintarić, a sve je to na kraju zmiksao i zmontirao i produkciju napravio, evo isto naš sugrađan Henry Zaplatić. Kad ti bude pristala sreća, sjeti se tada i naš, sjeti se tada i naš. No kako bi CD ugledao svjetlo dana, nada se i pomoći županije. Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić ističe kako županija izdvaja sredstva za kulturnu djelatnost, no ona nisu dostatna za sve što bi trebalo pomoći, jer ima puno umjetnika u županiji koji ne mogu samostalno financirati sve što rade. Danas sam ovdje došao simbolično kod gospodina Marekovića da vidim u kojim uvjetima on to radi, što radi, i evo da vidimo na koji način možemo pomoći. Ali izgleda da je baš ona istina, kao ja kao župan isto nemam vremena baš previše se baviti kulturom i doći u ovakve prostore iz jednostavnog razloga što imamo puno onih životnih problema. Gotovo svakodnevno do mene dolaze ljudi koji nemaju posla, koji nemaju gdje stanovati, koji nemaju mogućnost prehraniti obitelj. I onda naravno da u takvoj priči zaboravite na kulturu, na umjetnost koja je svakako bitna za razvoj društva. No nije zaboravljena, pa Žinić podsjeća kako županija svake godine raspisuje natječaj za kulturne programe. Želim evo poručiti svim umjetnicima, mi imamo natječaj koji svake godine raspisujemo i da dodjeljujemo određena sredstva za kulturu, pa evo i u ovom slučaju vjerojatno ćemo moći pomoći. Imamo puno i slikara i glazbenika na našem području, na području Sisačko-moslavačke županije, i gotovo nikome nije jednostavno raditi. Ali evo, sa skromnim sredstvima možemo bar održati ono osnovno, da oni mogu funkcionirati, evo da mogu nabaviti određeni materijal, da mogu raditi, da svoje vještine koje imaju, a to svatko nema, mogu prezentirati, evo za života, da mogu dati i ostaviti traga u tamo gdje su živjeli. Žinić poručuje kako će županija i dalje pomagati simboličnim sredstvima svim kulturnjacima, pa tako i Marekoviću. Pa ja se nadam, neću odbiti ništa.
Inače, Ivan Mareković je Likovnu akademiju u Zagrebu završio u klasi profesora Vasilija Jordana, izlagao je na brojnim skupnim i samostalnim izložbama, ali i radio kao likovni pedagog u školama. Dobro poznatog likovnog umjetnika sada otkrivamo i kao glazbenika. Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti već ovoga vikenda. U povodu Valentinova u Zološkom će se vrtu grada Zagreba posjetitelji moći uključiti u ljubavne ture. Od subote 11. veljače do utorka 14. veljače iskusni će edukatori posjetiteljima otkrivati kako nastaju parovi u svijetu životinja. Upoznaše ih tako i s trenutačno najzaljubljenijim parom u Maksimirskoj šumi, no moći će posjetitelji otkriti i osobitosti pojedinih životinja. Primjerice, mačo s tasom i glasom u doba parenja diče se otrovne žabe. Prvo mužjaci pjevaju posebnu pjesmu kojom dozivaju ženke, a ako se osim ženki pojavi i neki mužjak, međusobno odmjeravaju snagu. Izvedbom sklekova utvrđuju tko je dominantan mužjak. Crnokljuni tukan pravi je kavalir u svijetu životinja. On ženku obasipa darovima. U obilaske koji traju 45 minuta kretaće se u 11 i 14 sati, a kupon za sudjelovanje u ljubavnoj turi treba se podići na blagajni pri ulasku u vrt. Oni koji su posvojili neku životinju iz Zoološkog vrta grada Zagreba u proteklih godinu dana na Valentinovo u vrt mogu ući besplatno. Uskoro počinje tradicionalni 191. samoborski fašnik pod sloganom Zavedi fortunu u Srakinom salunu. Od 17. veljače gradom Samoborom zavladaće fašnički likovi, princ, sraka, sudec i fiškal, te lude i maštovite maske brojnih posjetitelja iz cijele Hrvatske. Kroz 12 dana trajanja manifestacije posjetitelji će moći uživati u brojnim glazbenim izvođačima, zabavljačima, plesačima te naravno u najboljim i najmaštovitijim maskama. Očekuje vas bogat zabavni program, bogata ugostiteljska ponuda. Puno je osigurano dobrih vrijednih nagrada za maske, pa ujedno dođite svi maskirani, osvojite jednu od vrijednih nagrada, sudjelujete u fašničkoj putovnici i ponesite dobre uspomene iz Samobora. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas, te da smo vam na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. Također vas podsjećam kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u videoteci mreže. Nove zanimljive priče donosimo i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku dana i srdačan pozdrav!